Lijep pozdrav. Predstavljamo kandidate s liste broj 6, Hrvatski suverenisti. Na rednom broju 3, gospodin Ante Žoni Maksan, dobrodošli. Poštovanje, lijep pozdrav. I na rednom broju 11, gospodin Predrag Peđa Mišić, dobrodošli. Hvala na pozivu i pozdravljam vaših gledatelja. Gospodine Mišiću, odazvali ste se pozivu naroda na zajedništvo. Možete li potrebu za zajedništvom danas usporediti sa onom 90. godina? Pa naravno, ne preti nam sad više neko ratno stanje, međutim, naša domovina je u teškoj ekonomskoj situaciji, znamo iz svega dosadašnjeg što smo vidjeli, jednostavno politika koja se sada vodi ni u kojem pogledu nije dobra, ni od ekonomije, od monetarnog sustava, poljoprivrede i svega dalje. Gospodine Maksan, vama isto pitanje? Slažem se potpuno sa gospodinom Mišićem, Peđom. Mada bi još dodao, nije 90. godina, nije 91. rat, nijekom slučaju ne da Bog nikada, ali da mora početi novi hrvatski preporod, to zaista mora. Jer Hrvatska zaista sa ovim ljudima koji danas vode ni u kom slučaju ne može prosperirati. Gospodine Mišiću, smatrate li da su upravo hrvatski suverenisti dokaz da je jedinstvo na domoljubnom političkom spektru moguće? Apsolutno da je moguće, treba samo malo stišati pojedine ega i mislim da smo na pravom putu, što smo i dokazali. Ovo je jedna velika platforma gdje nas ima iz svih struktura društva, od branitelja, od doktora, liječnika, ekonomista, pravnika, tako da je moguće sve. Jednostavno moramo shvatiti da nismo mi tu u pitanju, da je u pitanju naša domovina. Pokazuju li dakle da suverenisti da je jedinstvo moguće kada je riječ o politici? Apsolutno, mi smo otvoreni za druge stranke, druga udruženja, udruge, je li tako, Peđa? Apsolutno. Znači, apsolutno smo otvoreni za sve. Mislim da je napokon na političkoj sceni platforma Hrvatskih suverenista ono što je potrebno hrvatskom narodu u današnje vrijeme. Gospodine Mišiću, kakav je stav suverenista kada je riječ o blokiranju Srbije u pristupu u Europskoj uniji dok ne prizna agresiju na Republiku Hrvatsku i plati ratnu odštetu? Tu su stavovi jasni i o tome nema nikakve dileme, samo molim vas da uvijek kad govorimo o tim temama da stavljamo naglasak na nestale hrvatske branitelje i civile, tako da jednostavno to je osnova bez koje jednostavno ne možemo dalje ići, naravno plaćanje ratne odštete i priznanje Srbije na velikosrpsku agresiju na Republiku Hrvatsku. Dok se to ne dogodi mi jednostavno dalje ne možemo ići i jednostavno Srbija nije spremna za ulazak. To nije ucjena, nego je to činjenično stanje i Srbija nije kao takva sa ljudima koji ih sada vode nije spremna za Europsku uniju. Gospodin Maksan, slažete se? Apsolutno. Na kraju krajeva Europski parlament će odlučiti da li će Srbija ući ili neće. Ali ne možemo dozvoliti nikakve ucjene prema Hrvatskoj državi. Zato postoje mi suverenisti koji nećemo dozvoliti ni u kom slučaju, niti dozvoljamo da se uvjetuje Hrvatska država dok se ne ispuni ovo što je i Peđa rekao, znači ti uvjeti koji su osnovni uvjeti. Od isprike prije svega za naše pokojne, odnosno za nestali i tako dalje. Odšteta na kraju. Ona dolazi kad bude došla. To ko zna kad će biti. Znači, nestali, ubijeni i isprika. Nakon toga ćemo razgovarati o svemu tome. Pa ćemo vidjeti. Gospodine Mišiću, za što će se još hrvatski suverenisti zalagati? Koja su to pitanja koje smatrate prioritetnima? Pa hrvatski suverenisti kao i do sad kroz našu europarlamentarku će se zalagati, znači za što bolje predstavljanje Hrvatske, jednostavno da ne idemo u Brisel po mišljenje, nego da u Brisel idemo s mišljenjem, s jasnim stavovima od ekonomije, od kulture i od svega daljnjega, da jednostavno tamo dolazimo kao punopravna i ravnopravna članica Europske unije, a ne da uvijek nama dolaze neke direktive, jer vidimo šta se događa na europskoj sceni. Mi smo vrlo bogata zemlja, možda u nekim omjerima jedna od najbogatijih zemalja, ali jednostavno dosadašnje vođenje politike nas je dovelo do toga da smo uvijek išli tamo po nečije mišljenje, pa sve i ovi novi zakoni koji su donešeni u Hrvatskom saboru, to su neke direktive na koje mi sigurno nećemo pristajati. Gospodine Maksan, što mislite na koji je način do sad Hrvatska zapravo zastupljena i kako su naši interesi bili predstavljeni u Europskom parlamentu i kako bi to trebalo ubuduće izgledati? Hrvatska je zastupljena, pa imamo koliko, 11 zastupnika i tako dalje. Dobro je zastupljena po ljudima, znači 11 osoba. Međutim,
ispada kao da pod nekim opet pritiskom, ucjenama, ako vi ne budete ovo htjeli, onda mi nećemo dati novce, mi nećemo ovo, morate napraviti ono. Postajemo slugalna država, što je neprimjereno ovoj Hrvatskoj državi za koju smo se borili i stvorili je u krvlju. Ma samo bi nadodao na to da jednostavno imamo 11 europarlamentaraca, mogli bi prosječan građanin Republike Hrvatske bi mogao nabrojati 2 i 3, a ostalo tako, evo, toliko smo odradili. Znači od Ruže Tomašić, eventualno Borzan i Petir, a ovo dalje jednostavno... Slažem se. Gospodine Maksan, kakav je vaš stav o lustraciji? Gledajte, lustracija, ja zaista ne znam, kad je već i dan prijedlog, mislite da je to, Peđa time ispravi istina o Istanbulskoj konvenciji i bedem Hrvatske Kristina Pavlović, su, tako je, dali prijedlog hrvatskoj vladi da lustracija napokon da se prihvati. Kome to smeta i zašto smeta, ja zaista nemam pojma. To su sve države napravile, bivše komunističke i članice Europske unije, osim Slovenije i Hrvatske. Gospodine Mišić, kome to smeta i je li neophodno? Pa ne znam, mislim da trebamo krenuti, znači postaviti pravu dijagnozu. Znači lustracija, znači osvjetljenje i rasvjetljavanje nečega. Nikome tu ništa ne preti, nego jednostavno da znamo ko je šta radio u kojem sistemu, ko je na kojim funkcijama bio, zašto smo bili u onom sistemu ovakvi ili onakvi i jednostavno kad to postavimo na svoje mjesto, mislim da ćemo moći ići dalje. S time da ljudi koji su bili u prijašnjim sistemima na rukovodećim funkcijama, jednostavno mislim da nije red. Znamo kako se živilo u onom sistemu, jednostavno mislim da nije red da sada obnašaju barem više dužnosti ili visoki. Vi ste obojica dokazani ratnici za slobodu naše države, ranjavani ste, prošli ste logore i puno toga i sada politika. Odakle vam snage, motivacije? Rat jesam prošao, ranjavan jesam bio, ali evo Peđa je bio u logoru, ja nisam, hvala Bogu, eto. Suosjećam se svim onim ljudima koji su i ratnicima koji su prošli logor i civilima. Dapače, Hrvatska je 1991. Imala je potrebu imati ljude koji će stati u obranu domovine. Znači od velikosrpskog ili četničkog napada jugoslavenske vojske na Hrvatsku državu, stali smo nas nekolicina. Nije to bilo ni 500.000 ljudi, ni ne znam koliko veće, nego možda nas sve skupa. Neću dvojiti, ali do 100.000 ljudi je stalo na obranu domovine. Kako smo mogli onda obraniti domovinu i bili prvi taj bedem ljubavi prema domovini, tako možemo i danas u našu domovinu voditi dalje u jedno bolje stanje, ekonomsko, državno, suverenističko. Znači da ono što je jezik hrvatski, ono što je domoljublje, ono što je bogoljublje i obitelj, ljubav prema njima, da to cijenimo i držimo. Gospodine Mišiću? Pa upravo to, mi smo 1991. imali jednu katastrofalnu situaciju gdje smo bili napadnuti, gdje su bili naše obitelji, naši domovi, naša domovina na kraju krajeva. Međutim, odakle mi snage? Ne bih htio da zvuči patetično, ali snagu mi daju bijeli križevi, 1000 ubijenih i nestalih ljudi, jednostavno zbog njih ne mogu stati dok god ne dovedemo i ne uredimo to, dok ne pronađemo sve naše pokojne i branitelje i civile, jednostavno nećemo moći dalje od toga ići. I mislim da nam je to ne dužnost, to je naša obveza da jednostavno na taj način funkcioniramo i mislim da je jedino to pravi put i da ti to daje neku snagu. Sve ostalo je, ne znam, mislim da je to jedino što me vodi, da jednostavno za ljude koji su dali živote za ovu domovinu na taj način, koliko toliko im se oduži. Evo, spomenuli ste obojice zapravo tu ljubav prema domovini i pijetet prema žrtvama. Je li to upravo temelj vođenja dobre politike, suverenističke politike? Pa to je temelj Hrvatske države. Ustav Republike Hrvatske se temelji upravo na Domovinskom ratu. Svaki most mora imati svoj temelj koji je čvrst i jak, inače propast će. Ovako kako se sada vodi u ovoj politici, to će sigurno biti za određeno vrijeme. Mi smo spremni svojim radom, doprinosima, pokušati ipak opet, kažem i spomenut ću hrvatski novi preporod napraviti, znači da Hrvatska država se podigne ekonomski, da mladi ljudi mogu živjeti, da mladi mogu ljudi ostati u Hrvatskoj.
Kad govorimo upravo o mladima, koju biste poruku nekako prenijeli mladima koji evo nas gledaju? Ima li za njih nade dok se vodi politika kakva se trenutno vodi? Apsolutno da ima. Mi jesmo unazad nekoliko godina došli u tu situaciju. Nije to godinu, dvije, 10 godina, jednostavno idemo u krivom smjeru. I naravno da mi je žao kad mladi ljudi, ja sam otac 2 kćeri, naravno da mi je žao kad mladi ljudi odlaze. Jednostavno neka se i oni zajedno s nama priključe. Ja bih volio doživjeti dan da jednostavno umjesto u ovakvim emisijama budu mladi ljudi školovani koji su daleko eloquentniji od nas, da jednostavno svi zajedno, mi ćemo uvijek biti tu i šta god bude i što kaže ono narodski kad zaškripi, mi ćemo uvijek biti tu, ali naravno da ova domovina naša zajednička mora se temeljiti na toj mladosti koja nam može puno ponuditi, a ne da ih mi školujemo, a oni da jednostavno onda odu kao gotov proizvod. Nažalost, moram ih nazvati gotovim proizvodom, da odu u Njemačku, Irsku ili ne znam gdje. Što biste rekli, gospodine Maksan, što ih zapravo čeka mlade u Hrvatskoj, pa trenutno i nekakvoj budućnosti? Dobro je rekao Peđa. Jako teško je gledati neko iz obitelji ide van raditi, školovan, znači gotov proizvod, školovan čovjek. Gledajte što je, mladost se treba uključivati u politiku u potpunosti. To je po meni. U potpunosti. Zašto? Upravo zbog škole, zbog svega onoga što je, mi smo komentirali također jutros tako par stvari. Pogledajte našu listu Hrvatskih suverenista. Pa to su doktori, docenti, profesori, politolozi i tako dalje. Mladosti oko njih, mladosti oko nas. Što više mladosti damo, slobode, to je bolje u ovoj Hrvatskoj. Mi možemo možda biti na neki način korektori nečega, pogotovo kad se radi o samoj državi, o njezinim granicama i tako da ono gdje jesmo, na našim područjima. Žoni Maksan ili Peđa Mišić može biti negdje sjediti u Saboru ili van Sabora, bilo gdje, ali dajte im ljudima koji se školuju mogućnost škole i nakon toga omogući im raditi. Kada je riječ o... Oprostite, ja sam samo bi nadodao. Znači, izuzetno smo zemlja bogata, Bogom dani smo. Znači, ne možemo razmišljati o minimalcu od 3000 kuna, jer to neće nikog stimulirati. Novac u ovoj državi ima, ako imamo za milijarde kuna davati za nešto što vidimo i sami da je jednostavno propalo, pa dajte te novce, usmjerite tome da jedan školani čovjek, da jedan zidar, da jedan tesar, da jedan kovinotokar ima 5-6 tisuća kuna plaću, pa ko će poželi da ode iz svoje domovine, iz svoje kuće, da ide tamo prati suđe ili ne znam šta raditi. Pa nama ljudi sa visokoobrazovnim, visokoobrazovani ljudi nam odlaze po Njemačkoj, po Irskoj da peru tuđe tanjure ili ne znam šta. Mislim, jednostavno je, novaca ima, rasporedite ih tako, malo svako svoj budžet nek smanji i jednostavno mislim da ćemo na taj način i ponuditi i sigurnost i naravno egzistenciju. Gospodine Maksan, kada je riječ o uvođenju eura, kakav je vaš stav po tom pitanju? Stav je jednostavan. Mi nismo spremni za uvođenje eura. Mi imamo toliki dug vanjski da je to nenormalno. Mislim da za sada nije vrijeme za uvođenje. Ni u kom slučaju. Gospodine Mišiću? Vanjski dug prvo treba riješiti, znači monetarnu i fiskalnu politiku riješiti, a dok se to ne riješi, mi nemamo šta tražiti s eurom. Evo, govorili smo o pitanjima koja su vam važna, za koja ćete se zalagati. Što će s hrvatskim suverenistima biti nakon izbora? Gdje vidite nekako nastavak tog puta? Put je, nazovimo ga, već napravljen. Nakon evropskih izbora za Europski parlament, mi smo se suglasili kao hrvatski suverenisti, gdje je nekoliko stranaka, ja ću i napomenuti, HRAST, HKS, HSP dr. Ante Starčević, Ujedinjeni hrvatski domoljubi, Istina u Istanbulskoj konvenciji, tako zove, Hrvatski bedem. Otvoreni smo i za sve druge koji žele biti s nama na platformi hrvatskih suverenista, ono smo i prije rekli. Ostaćemo dalje zajedno, a mi kao vojnici ćemo uvijek svoje odrađivati. Nadam se da se vidimo i za ove izbore predsjedničke. Vidjet ćemo što će biti, a isto tako sljedeću godinu dolazu izbori našeg parlamenta i tu ćemo pokušati izmijeniti upravo sve što pokušamo izmijeniti. Gospodine Mišiću, vidite li vi ovaj početak, ovo zapravo samo kao početak hrvatskih suverenista?
Pa ovo je početak, ali s obzirom da na listi imate imena ljudi iza kojih stoji dugogodišnji rad. Ja bih rekao, ako smo u jednom trenutku bili spremni dati svoje živote za našu domovinu, jednostavno slušajte ko vam govori i ko je bio u tom datom momentu spreman to učiniti. Sigurno da je spreman sad kad smo u malo težoj situaciji povući to i jednostavno doći do jednog nivoa gdje ćemo svi lijepo živjeti u blagodati, jer imamo sve predispozicije imamo za to. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. A mi smo stigli do kraja još jednog predstavljanja kandidata za predstojeće europarlamentarne izbore. Ponovimo još jednom, radi se o listi broj 6, Hrvatski suverenisti, na rednom broju 3, Ante Žoni Maksan, redni broj 11, Predrag Peđa Mišić.